Dobrodošli! Ja sam Luka, a u ovom videu pokazat ću vam kako instalirati besplatnu verziju Autodesk Fusion 360 programa. Pa krenimo. Otvorimo svoj preglednik i upišimo Fusion 360 Free. Zatim odaberimo Autodesk Fusion for Personal Use i provjerimo da li piše www.autodesk.com. Kada smo kliknuli na link za Fusion 360 Personal Use, otvara nam se službena Autodesk stranica. Na samom vrhu stranice možemo vidjeti da se radi o besplatnoj verziji Fusion 360 programa, namijenjenog osobnoj i nekomercijalnoj upotrebi. To znači da je u biti ova verzija idealna za učenje CAD-a, hobističke projekte i 3D printanje, ali se ne smije koristiti za ozbiljan komercijalan rad. Ako malo scrollamo dolje, Autodesk nam daje pregled što sve dobivamo u ovoj verziji. Iako je besplatna, uključuje iste osnovne alate za 3D modeliranje i parametarski dizajn kao i plaćena verzija. To je više nego dovoljno za početnike, ali i za napredne hobiste koji žele dizajnirati funkcionalne dijelove, pogotovo za 3D printanje. Naravno, postoji određena ograničenja, nema nekih naprednih CAM funkcija, ograničen je broj aktivnih dokumenata i ne podržava profesionalnu timsku suradnju. Za detaljnije opis ograničenja možete kliknuti na ovaj ovdje link. Da ne duljim, ajmo kliknuti na Get Autodesk Fusion for Personal Use. Zatim nas Autodesk odvede na stranicu da se logiramo. Ako imate već Autodesk account, upišite ovdje svoj mail. Ako ne, onda kreirajte novi account. Znači ovdje upišete mail s kojim se želite logirati i prihvatite njihove uvjete korištenja. U mojem slučaju ja već imam account, te ću ovdje upisati svoj mail. Tako. Okay. Zatim me pita za password. I možemo stisnuti Sign in. Nakon što smo se logirali, Autodesk nas automatski prebacuje na ovu stranicu gdje moramo izvršiti još par koraka. Prvo moramo unijeti našu email adresu, u mojem slučaju već je bila automatski unešena, tako da ću stisnuti Continue. Nakon toga traži nas da unesemo svoje ime i prezime, ja sam ovdje uzeo klasični primjer Ivo Iveć. Što se tiče broja telefona nije potrebno unijeti, tako da ću ja stisnuti Continue. I na kraju potrebno je još unijeti državu u kojoj se nalazite, zatim poštanski broj i treba odabrati za što ćete primarno koristiti Autodesk Fusion 360. Ja ću odabrati 3D printing i pita još u kojoj industriji, tako da to ću staviti za sada Education. I naravno trebamo prihvatiti uvjete korištenja. I ako još želite, možete kliknuti da dobivate novosti od Autodeska na svoj mail, ali ja ću za sada to preskočiti i kliknuti Submit. Nakon što smo uspješno ispunili sve korake, ovdje stisnemo Download. Zatim ponovno ovdje moramo kliknuti Download, te će se automatski početi skidati Fusion Client. Nakon što je završilo, dva put kliknemo. Nakon što se instaler pokrenuo, pričekamo da se pripremi za instalaciju. Nakon što je priprema ili ga instalacija završila, otvorit će vam se ovaj prozor gdje nas traži da se sign inamo, te će nas baciti u web preglednik da upišemo svoju email adresu. Tako. Stisnemo next pa nas ponovno pita za password. I stisnemo sign in. Sada, kada smo se sign inali, stisnemo Open Product. Možemo stisnuti Open Autodesk Identity Manager. On će nas automatski prebaciti ponovno u prijašnji prozor. Kada se Fusion 360 učita, dočekat će vas ovaj prozor, to jest početno sučelje koje ćemo detaljno objasniti u sljedećim videima. Hvala vam na pažnji i nadam se da vam je video bio koristan i vidimo se uskoro. Pozdrav!